Ja može? Može, evo. Evo, gospodine Milanoviću, danas ste ovdje u Trogiru povodom Dana Grada. Što za vas znači Trogir i ovo? Za mene, jedan od gradova u kojima sam doživljavao samo lijepe stvari, samo politici, a nisu svi to. Tako da sam došao i ovdje. Imam tu i prijatelje, ljude s kojima sam nekad radio dok sam bio stranački političar, a to... Od tog se moraš distancirati, opet ne možeš potpuno zaboraviti. Ali oni idu svojim putem, mlađi su od mene i pratim sve mlade političare u Hrvatskoj, ne samo iz svoje političke stranke. Možete nam reći nešto više o pismu koje ste uputili gospodinu Plenkoviću? Što u njemu piše? Što je neki dokument sa nekim važnim informacijama? Što u njemu piše? Čujem da je Plenković rekao da ću ja i tako objaviti to pismo, pa... Dakle, takav cinizam, u stvari, prijezir prema istini i pravilima Hrvatsku propaštava. Duhovno, a znate da ja nisam duhovnik, materijalno, dakle, civilizacijski mi nazivamo. Dakle, izjavi da ću ja to i tako objaviti. A taj dokument ima klasifikaciju ograničeno. To je pismo načelnika glavnog stožera o ovom njegovom mjestu. Ovom što radi za Čuljak, a bio je štićenik Čuljka, živi u Gundulićevoj gdje živi Dijana Čuljak. To je pismo ovom načelnika glavnog stožera, ministru obrane, u kojem ga upozorava, kumi, moli, pa i kaže mu da zlostavlja cijeli sustav, da ga strateški mobilira, njega i sve ostale ljude, i da ugrožava funkcioniranje sustava, da ne pozna zakon, to sve lijepo napisano. Dakle, taj dokument ima klasifikaciju ograničeno, to nije tajni dokument, ja ga mogu sutra deklasificirati i pustiti ga u javnost, ali sam prije toga htio da to Plenković pročita istog trenutka i napisao sam u pismu da ga molim da tome posveti vrlo ozbiljnu pozornost, jer to nije mala stvar, dakle jedan korumpirani ludonja može napraviti ogromnu štetu i to se trenutno događa. Dakle, vojnici koji su u mojoj pratnji, a ima ih i bit će ih, njegovom samovoljom, jer je tako naredio ministarstvu, a ministarstvo, kao što znate, kontrolira financije, a te financije su njegove, to su njegove privatne financije, ljudima se ne isplaćuju dnevnice. Dakle, sutra običnim mornarima, 10 mornara na nekom brodu, ne isplaćuju se dnevnice. Dakle, to je kriminal, isto kao sa onom Topovićom. Ja ću se pobrinuti, naravno ti ljudi će dobiti svoje dnevnice, dakle, opet preko leđa vojnika, prije toga brigadira, sutra će biti kuharice, spremačice, ti ljudi nemaju vjere ni vrijednosti ni ništa. Vidjet ćemo i kako pravnim sredstvima intervenirati na sudu da se hitnim mjerama tako divljačko i kriminalno ponašanje spriječi. Ste me razumeli što sam rekao? Ministar koji se ponaša kao da mu je to njegovo lovačko društvo sa sela je naredio da se vojnicima koji idu u moj pratnji pa potpora vrhovnom zapovjedniku i tako već 30 godina ne isplaćuju dnevnice. To je njegova mala osoba. Dakle, nakon što je umirovio zapovjednika počasne bojne, divljački, bez obrazloženja, sa kriminalnim obrazloženjem, izmislio je dakle, da je čovjek na listi za izdvajanje, sad iz očaja, iz zločaja radi ovo. Da čovjek pod hitnom je otići. Dakle, a slučaj Topovnjača, za koji je Plenki rekao, opet cinično, dakle, to nije duhovito, to je nisko. Da neće mornarica zbog toga propast. Naravno da neće propast. Ja ga pitam, da će propast Europska unija zbog bijele žalosti? Naravno da neće. Ajmo se praviti da se ništa nije dogodilo. Evo, taman smo uspavali DORH, evo ti ovo. Op, kuc, kuc. Dakle, takav ciničan pristup. Kada netko počini evidentan, dakle, foul play, prekršaj, dakle, sa kriminalnom namjerom od strane premijera, pa to je direktno pogodovanje, to je zašto? Dakle, ministar je doveo u nezgodnu situaciju u bistvu. Inače, mjesto na kojem su bili je Hvar. Od tamo je porijeklom ko? Ko? Premijer. Ne, Pavle Karađorđević. Premijer. Kad bude, recimo, dan Sinja, evo, ja ću reći da kompletno hrvatsko zrakoplovstvo, dakle, jubilarno nadleti aerodrom u Sinju, koji je nekad bio splitski, nije bio ovdje, gdje sam ja odrasao, moj otac, šta, zašto ne? Baš je fora, pa neće Hrvatsko zrakoplovstvo toga propast. Evo kad dođu Rafali, to će biti prvi radni zadatak. Dakle, na Cetinsku krajinu. Ozbiljne su to stvari. To nije zezno. Dakle, vojska se za ovo ne smije propast. I više neće, dok sam predsjednik. Dakle, neće isplovati.
Na primjer, teatar Ulises, Rade Šerbeđe, ozloglašeni Srbin i Slovenka, iskaljuju se na njemu svi, ali i umjetnik svjetskog kalibra, ima tamo kazalište, na otoku, na Malom Brijunu. I tamo ljudi nemogu ući na luf madraci. Dakle, prevozi ih vojska običnim čamcima. I svake godine me mole da vojska to napravi. Napravi, za novac. Ne besplatno. Je li to neki javni interes? Pa ja mislim da je, to je vrlo kvalitetno kazalište. Jest da ga vodi jedan četnik, kao što neki naši sugrađani vole reći, ali je priznat u Americi. Dakle, oni plaćaju za to, i to masno plaćaju. Ali im je sve drugo još kompliciranije. Upravo zato vojska naplaćuje više, da se ne bi počela baviti komercijalnom djelatnošću i konkurirati Jadrolini i ostalim brodarima. Dakle, zato je ta odredba u članku 64 da se vojska u stvari od toga odmakne. Pa ako baš netko hoće, ako je potrebno, iznimno, e onda to naplate 30% više. Planirate li tužiti gospodina ministra? Ne, to će napraviti oni koji su oštećeni, a to su vojne osobe. Dakle, ljudi koji žive težak vojnički život, kojima je jedan, dakle, svetoljubiv provincijalac odlučio napakostit, pa barem na dva dana. Inače, još ću jednu stvar reći, do koje sad dolazimo polako, dakle, pravnik sam ipak. Bavio sam se i međunarodnim pravom 10 godina, pa onda gledaš propise, kopaš. Nemam toliko vremena sada za to, to bi trebali raditi neki drugi ljudi, ali sam ustanovio jednu stvar vrlo zanimljivu. Vi se sjećate kako je Flash Gordon iz Vinkovaca spriječio međunarodni sukob sa Bosnom i Hercegovinom. Dakle, u maniri Flash Gordona, 14 sekundi da spasiš svijet. Tako je Mario Banožić spriječio sukob sa BiH jer je spriječio da hrvatska vojska pređe granicu bez njegove opreme. Sjećate se tog slučaja? Prije 2 tjedna. U početku nismo znali uopće o čemu taj smiješni čovjek priča. Ono sam se sjetio što je to, nisam u tome sudjelovao. I onda smo vidjeli da hrvatska vojska, odnosno 4 vojnika i jedna sablja prosim lijepo. Damaski mač ili Excalibur, vjerujem, kralja Artura, pređu hrvatsku granicu na Kamenskom, odu u Bugojno, on je spriječio 3. svjetski rat. Zadnji tren je, nakon što je prijetio 3 dana da neće potpisati, potpisao i tek onda Robert Hrang potpisuje zapovjed. Vojska se ne može maknuti za zapovjed. Osnova za tu zapovjed je njegova bjedna odluka. I sad ja gledam godinama unatrag. 2015. Kolinda Grabar šalje na Bleiburg nekoliko vojnika, daje zapovjed načelniku glavnog stožera generalu Loviću. On potpisuje zapovjed na temelju njezinog pisma, odnosno pisma njezinog ureda. Nema nigdje ministra Kotromanovića. Ja pitam Kotromanovića kako je to išlo bez tvoje odluke. A on kaže, a šta znam, bojao sam se da ne bude neki incident. Neka to bude na njezinim leđima. Ja rekao, ali donio si zakon koji je glup, pogrešan i onda ga ne primjenjuješ. Ali onda nekoliko puta, tokom iste godine, lete helikopteri u Srebrenicu, Kolinda leti preko granice, nigdje odluke ministra u fajlu. Vrlo neobično, dakle, ono, zanemarivanje zakona. Načelnik je potpisao zapovjed bez odluke ministra, to je skandal. Oni su oprezni ljudi, dakle, Kranj će 10 puta provjeriti nego što nešto napravi. Kad je siguran, to će napraviti. I znate što sam ustanovio? Zašto nije bilo Kotromanovićeva odluka? Zato što toga uopće nije bilo u zakonu. Naime, zakon tada nije sadržavao protuustavnu i idiotsku odredbu da za prelazak do voda odluku donosi ministar sam. Dakle, to je njegova privatna vojska. Tog nikad nije bilo. I zato je Kolinda u stvari donosila tu odluku u nekakvoj sivoj zoni kao vrhovna zapovjednica, a nije veliki broj vojnika za što je potrebna odluka sabora, vlade i predsjednika uvjeta. Dakle, predsjednik je u jednom 2018. u 3. mjesecu nečijim magičnim perom, kao u zakonu o sudovima, izbrisan i vrhovni zapovjednik postaje ministar. Predsjednik hoće ići u Bugojno, mora pitati ministra, jel on drži novac. Kao ministar Beroš, ako neko pozlije danas, jadna vam majka. Jer Beroš mora prvo potpisati i vidjeti ono, da li možete ići u bolnicu, ako vas ne do Bog treba operirati, pa lako, trajat će. Tako stvari funkcioniraju kod Banožića. Dakle, čista, kriminalna zlouporaba. Planirate li sjesti? Hrvatske vojske, s kim? S njima. I sa gospodinom Plenkovićem. Kakvim Banožićem? Njega treba maknuti pod hitno. On je predmet za ovo. Pod hitno ga treba maknuti. Tu više nema nikakvog razgovora, dakle. Ovo je vrlo opasna situacija, Plenković se zezna i govori da će objaviti pismo. Mislim, takva vrsta neodgovornosti. Zamislite da su vatrogasci takvi, da ne kažem šta.